Ponovila sam nekoliko puta da ne vidim zašto bih je nosila i sad nisam dobila ni jedno obrazloženje zbog čega trebamo nositi maske. Odnosno, stručnjaci tu nisu jednog istog mišljenja. Jel? Neki kažu da je to potrebno, neki kažu da ne. Ono što sam čula od svih strana, pa čak i od HDZ-ovih istaknutih stručnjaka, Beroš, Markotić i Capak, da su oni svi u tom trenutku rekli da maske ništa ne pomažu. Isto tako vidimo da na deklaracijama piše da oni ne štite od COVID-19. Predsjednik Sabora rekao jučer da će sazvati sjednicu predsjedništva Sabora i da će možda maske biti obavezne u sabornici, ne samo preporuka. Što se onda događa? Vi ne sudjelujete raspravama, vi ne glasujete. Morat ću vas malo ispraviti. On je rekao da će zbog mene sazvati sjednicu predsjedništva i da će zbog mene donijeti odluku kojom će biti obvezno nošenje maske. Ja mislim da bi bilo bolje da se odluka o obveznom nošenju maske donese na temelju stručnih, relevantnih, stručnih i znanstvenih mišljenja, a ne kako bi se Karolinu Vidović Krišto natjerala da je nosi zato što je svi nose. Dakle, ponavljam, bilo bi dobro da se otvori rasprava, da se čuju i oni stručnjaci koji se ne slažu sa ovom jednom stranom koja je u javnosti zastupljena od HDZ-ovaca Capak, Beroš i Markotić, da se čuju oni stručnjaci koji imaju također obrazovanje relevantno, koji su imunolozi itd., pa da iznesu svoje viđenje stvari i svoje argumente. Isto tako je jako važno naglasiti kako već u Njemačkoj sve učestalije liječnici izdaju potvrde liječničke zbog toga što je nošenje maske štetno. Dakle, umanjuje se unos kisika i udišemo zrak koji smo zapravo netom ispustili iz sebe. Tako da evo, pogledajte malo i u drugim zemljama što se događa, poslušajmo malo stručnjake koji se ne slažu sa ovim istaknutim u hrvatskim mainstream medijima stručnjacima koji isključivo drže ovaj jednostavno.